Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Mog večerašnjeg gosta prozvao je premijer Andrej Plenković. Prozvao ga je ministar zdravlja Vili Beroš. Prozvala ga je neformalna šefica Možemo u Hrvatskom saboru Sandra Benčić. Prozvala ga je ekstremistkinja Katarina Peović. Kolumnisti lijevo-liberalnih projugoslavenskih medija Klauški, Bajruši, Dežulović, Tomić. Bivša ministrica koju je Ratko Čačić, njen bivši stranački kolega, usporedio kada je izjave sa kokoškom. To je njegova usporedba, ja ne bi to tako s damama. Blaženka Divjak. Prozivali su ga iz Hubola, a danas ga je prozvao u Saboru i notorni Peđa Grbin. On se nema gdje obraniti jer je rekao da njegova noga u Sabor kročiti neće, s obzirom da se cijepiti neće i da se testirati neće. Ni oralno, ni analno. Večeras mi je zadovoljstvo u bujici pozdraviti doktora Zlatka Hasanbegovića, potpredsjednika kluba zastupnika Domovinskog pokreta u Hrvatskom državnom saboru i čovjeka koji je sudjelovao na svim dosadašnjim prosvjedima za slobodu. Od prvog festivala slobode do ovog najvećeg okupljanja koje se dogodilo u Zagrebu ove subote, a koje se eto sotonizira već 4 dana i politički i medijski, pa onda jedna mala bujica mora dati veliki odgovor. Doktore Hasanbegoviću, dobra vam večer, dobrodošli u bujicu. Dobro večer, hvala na poziv. Kako vi izdržavate sve te napade? Ja sam naučio na napade od kad sam ušao u hrvatsku politiku. U proteklih više od 5 godina izlažen sam različitim sustavnim difamacijskim kampanjama. Ja nisam mimoza, političari ne trebaju biti mimoze, svi smo mi odgovorni ljudi, dakle svjesni smo da na sebe preuzimamo odgovornost, drugim riječima različite vrste napada, bez obzira na argumentaciju i pozadinu, ne djeluje na mene na bilo koji način. Idemo sad na uvodni prilog koji su pripremili kolegica Andreja Jelena Barišić i Igor Petrović koji radi od kuće. Ni 3 dana nakon velikog antirežimskog prosvjeda na zagrebačkom Jelačić placu ne stišavaju se ni medijske ni političke reakcije. To su slabići, paraziti i profiteri. Njihove teme su da ih muči vatica. Dakle, to su junaci. Boli ih vatica. Vatica. I dok su građani zadovoljni iskazivanjem masovnog bunta protiv obveznog uvođenja COVID potvrda i praktički prisilnog cijepljenja, stožeraši doslovce luduju. Dame i gospodo, povijest upotrebe COVID potvrda datira iz srednjeg vijeka. Plenkovićev ministar zdravstva izgubio živce, kao nikada do sada. Povijest će suditi svima nama, i meni i njima. Vilija Beroša, jače od prosvjednika, do sada je uzrujala tek Plenkovićeva bliska partijska kolegica Dijana Zadravec. Ja s tobom ne želim razgovarati na ovakav način. Manipulatori su pokazali svoja lica. Imate ljude koji nastoje iskoristiti nečije strahove, nečije eventualno neznanje, neinformiranost radi straha od vatice. To su junaci koji su se, da ne kažem što, vatice. Plenkovića su najviše uzrujali saborski zastupnici koji se protive stožeraškim mjerama, a narod ih je na središnjem zagrebačkom trgu vrlo lijepo dočekao. Ovo je izraz građanskoga i narodnog bunta protiv epidemiološki, javno-zdravstveno, zdravorazumski, neutemeljenih, represivnih, segregacijskih mjera koje izazivaju društveni razdor i koji otvaraju put s kojega neće biti povratka trajne društvene represije. Od prvog razreda osnovne škole ne podnosim zastrašivanje, ni ljude koji zastrašuju. Danas sam tu da se zakone donose u Hrvatskom saboru, a ne da ih donosi stožer. Tijela koje je uvelo
jednu vrstu puzajućeg državnog udara. Ovo je prešlo svaku mjeru. Postavlja se pitanje gdje su udruge za ljudska prava. Što misle o teroru koji provodi stožer? A to nije normalno, to nema nigdje na svijetu. Jesu li COVID potvrde zapravo prisilno cijepljenje? Jesu, treba se svaki dan testirati. Ljudi koji su cijepljeni također mogu prenesti zarazu isto kao ja koji nisam cijepljen. COVID potvrde nigdje nisu se pokazale efikasne, nego naprotiv kontraproduktivne su. Oni će se maknuti, mi ćemo ih maknuti. Represija ne popušta i Plenkovićeva vlada baš u svakom trenutku koristi korona krizu za obračun s političkim protivnicima i sve neposlušnijim građanima. Što se tiče izjava našeg povampiranog Vilija i anemične Vatice koja nam vodi državu, a šta reći, mislim da svi su već vidjeli i čuli, mislim da njihove takve arogantne izjave i gluposti koje izvaljuju samo dodatno ljudima otvaraju oči i ja vjerujem da su nam oni u ovom otporu zapravo svojom arogancijom najbolji saveznici. S prijetnji se brzo krenulo na djela, pa je tako protiv voditelja subotnjeg masovnog okupljanja na Trgu bana Josipa Jelačića Andrije Klarića podignut optužni prijedlog. Nisu dobro slušali baš kad sam nastupao u Bujici. Organizator prosvjeda je hrvatski narod. Još jedan ponavljam, adresa je Republika Hrvatska BB. Na tu adresu neka pošalju prijavu. Možda oni ne mogu vjerovati da je hrvatski narod to u stanju napraviti, ali mi ćemo uskoro njima pokazati što smo još u stanju napraviti kad smo jedinstveni i kad se okupimo oko nečega što nam vrijedi, u što vjerujemo. Klarić je već do sada uhićivan zbog protivljenja stožeraškim mjerama jer je tijekom Capakova lockdowna otvorio teretanu na Zagrebačkoj Trešnjevci. Dolazi ono što smo očekivali, dakle nasilje do krajnjih granica. Vlast nasrće na građane sve radikalnije i dok policija mnogima kuca na vrata, na Zagrebačkom Rebru 6 zaposlenika je već dobilo otkaz. Očekuju ga i drugi, medicinske sestre, tehničari pa i liječnici. Ispred Ministarstva znanosti i obrazovanja zbog protivljenja uvođenju COVID potvrda i prijetnji otkazom, već 2 dana glađu štrajka vjeroučitelj Ivan Pokupec, a sada mu se pridružilo još nekoliko ljudi. Tamo sad ovog časa 5 ljudi riskira život, a dolaze sa svih strana Hrvatske im se pridružiti. Ja sam ovdje zbog naroda, vjerujem da tako i Antonio. Došao sam podržati Ivana u ovom njegovom protestu. Mi želimo ovom akcijom zapravo ohrabriti ljude i potaknuti ljude da u svojim svakodnevnim životima kažu sad je dosta. Mene još nisu zaključile ove mjere, znači nisam obuhvaćen, meni ne utiče na život ni na posao, tako da došao sam podržati one na koje utječe, jer jednog dana će to doći do mene. Ministar Radovan Fuchs svaki dan s posla pobigne tu na nekakav stražnji izlaz, ako uopće je na poslu. Zbog COVID potvrda, jutros je bilo burno i u Hrvatskom državnom saboru, gdje se Andrej Plenković u svom stilu narugao zastupniku Mosta i gradonačelniku Sinja Miri Bulju. Poštovani i dragi zastupniče i gradonačelniče Bulju, kako ste vi ušli u Sabor? Ili ste vi nekome pokazali ovo što sam ja, to je COVID potvrda, onda ste sigurno testirali. Čekaj, nije baš sad šta sad. Ne možemo, nije baš šta sad. Kako se možemo, narodski govoreći, moj čovjek Ipo iz Sinja, naslikavati u subotu kontra brisa, a jutros uzeti bris i doći u Sabor? Gospodine Hasanbegoviću, vi niste htjeli uzeti bris da bi ušli u Sabor. Tako je. I samo sam danas postupio na način na koji sam najavio. I dopustite mi, s obzirom da sam već tjednima izložen medijskoj hajci, zbog jedne svoje dosjetke još jednom razjasniti svoje stajalište koje je načelno. Dakle, odluku stožera o uvođenju takozvanih COVID potvrda u prvom redu označujem sa epidemiološke, javnozdravstvene, zdravorazumske točke gledišta neprovedivom, apsurdnom, represivnom, segregacijskom, diskriminacijskom, nedjelotvornom, i ono što je najvažnije, ona ne može polučiti nikakav
uspjeh, da pače na način na koji se provodi o tome, postoje ozbiljne, ako hoćete, i znanstvene rasprave, samo potiče širenje epidemije. No, ključan element nedosljednosti. Dakle, u ovom trenutku izabrani zastupnik u Hrvatski narodni sabor ne može bez COVID potvrde ili testiranja ući u zgradu Hrvatskoga sabora, ali možeš, što sam ja danas učinio, voziti se punim zagrebačkim gradskim javnim prijevozom, može sjediti po kafićima, može ići po trgovačkim centrima bez bilo kakvih ograničenja. Dakle, ali u konačnici poanta nije ni u mojoj ocjeni naravi tih takozvanih epidemioloških mjera, već ono što je ključno. Ja sam i svi zastupnici u Hrvatskom saboru prisegnuo svojom čašću da ću se u svome političkom i saborskom djelovanju pridržavati Ustava i zakona i hrvatskoga pravnoga poretka. Maknimo sada za trenutak na stranu raspravu epidemiološkoj svrhovitosti ovih mjera. One su, gledali na njih ovako ili onako, protuustavne, protuzakonite, i to je razlog zbog koje sam rekao da im se neću pokoriti. Hrvatski ustav je jasan, on je iznad svakog zakona, on je izvan svakoga podzakonskoga pravnoga akta, on je iznad bilo koje odluke stožera kao parapolitičkog neizabranoga tijela, i notorna je neoboriva činjenica. Članak 17. Hrvatskog ustava je jasan. U Republici Hrvatskoj mogu se privremeno ograničiti određena ljudska prava zajamčena Ustavom u slučaju neposredne ratne opasnosti, različitih elementarnih nepogoda i slično. Epidemija jest, to nema nikakve sumnje, to izvanredno stanje, ali isključivo, i tu je Ustav nedvojben, isključivo donošenjem odluka u Hrvatskom saboru, i to dvotrećinskom većinom. Ja sam vrlo jasno rekao, spreman sam pokoriti se bilo kojoj odluci, što god o njoj mislio, ako će ona biti utemeljena na zakonu i Ustavu, ako će ju donijeti kvalificirana većina u Hrvatskom saboru ili ako će ju potvrditi Ustavni sud. E sad, i ono što je ključno, osim tog ustavnog članka, jedno od temeljnih ustavnih načela je ono o jednakosti građana pred zakonom. COVID potvrde bez sumnje ruše to temeljno ustavno načelo o jednakosti građana pred zakonom, jer dijeli građane u dvije skupine, na cijepljene i necijepljene, i to u trenutku kada je cijepljenje stvar slobodnog izbora i volje svakoga građana. To je u ovom trenutku ustavno i zakonsko stanje. Drugim riječima, bilo koja ograničavajuća norma koju bi donio Hrvatski sabor i koja bi išla ka ograničenju ljudskih prava, bez obzira na pozadinu i argumentaciju, se mora jednako i dosljedno primjenjivati na sve građane. Sad ste vi otvorili nekoliko tema. Zbog čega jednostavno Plenković ne posegne za izglasavanjem ili izmjenom zakona dvotrećinskom većinom, kada po reakcijama i danas ujutro u saboru vidimo da uz sebe ima Možemo, da uz sebe ima Grbinov SDP, jedan dio tih ljevičara koji su otišli iz SDP-a, osim Davora Bernardića, da, koji je danas... Šta je bilo s Bernardićem danas? Danas mi je netko rekao da ga je sreo u saborskoj ambulanti kada se testirao, i jednom mom kolegi je samo dometnuo, nisu ulazili da je on za
pravo izbora. I nije se cijepio. Pa očigledno se nije cijepio ako se testira. Da. Znači, mislite da možda on, pored Pupovca, takozvanih suverenista, Možemo, SDP-a i ostalih, ima dvotrećinsku većinu? Ja vam, nešto. Po mom sudu... Mislim, Most dakle, i vi niste za to. Tako je. Dakle, u Hrvatskom saboru u ovom trenutku, po mom nekakvom uvidu, postoji više od dvotrećinske većine. Postoji... Za to takvu odluku? Da, još za represivnije mjere, dakle, bit pan... Zašto se onda skrivaju? Zašto ne pokažu tu veliku možemo, koaliciju? Dakle, ovi jalovi prigovori koji dolaze prema Plenkoviću iz Možemo i iz SDP-a, u poanti pojednostavljeno, oni prigovaraju Plenkoviću što nije još represivniji, što ne donosi još besmislenije mjere nego što ih donosi. Tu se oni razotkrivaju. I u tom smislu su čak spremni. Oni su zanovjetali u početku, onda su odjednom prestali kao da je na daljinski upravljač ih neka ruka usmjerila sa... Dakle, problematizirali su sustavno pravnog stajališta određene odluke. Dakle, novelu zakona o zaštiti pućanstva od zaraznih bolesti, zakona o sustavu civilne zaštite, no u jednom trenutku su zanijemili i postavili načelo da su spremni, bez obzira što su oni takozvani korifeji ljudskih prava, zbog navodne brige za zdravlje hrvatskih građana, Plenkoviću dati bjanko kartu za gaženje hrvatskog ustava i zakona. Dakle, zašto Plenković ne primjenjuje hrvatski ustav? I s obzirom na ove okolnosti, meni do kraja ja vam zapravo ne mogu odgovoriti. Vidjeli smo i u ovom prilogu, dakle, pozadnjen je uvijek narcisoidnost. S jedne strane, ne duhovitost, on je izrazito narcisoidan i zapravo ne duhovit. Što kažete na ovo, oprostite, gospodine Hasanbegoviću, sa Vaticom. Naime, mene je zvao dr. Srećko Sladoljev i rekao je da Andrej Plenković zamolio me da ga više ne zovem Plenki Moon, kao što sam ga nekad zvao, nego da ga od sad zovemo, to autor je nadimka dr. Sladoljev, da mene tuži za autorska prava, Plenki Vatica. Ba, gledajte, ovdje naravno nije riječ o Vaticama. Dakle, ja nisam imao anemiju, nemam anemiju, čini mi se da ju neću ni imati. Naravno da se ne bojim nikakve Vatice i nije stvar u Vaticama ovdje, nije stvar u mom osobnom kapricu, već ovdje je riječ o načelnim pitanjima. I ovdje imamo jedan medijski teror, jedno medijsko jednoumlje. Dakle, neki od ovih komentatora i sudionika u tom medijskom jednoumlju, Tomić, Brežulović. Ma dakle, to je nevjerojatno. Srednjestrujaški mediji gaze i svoja navodno proklamirana načela i zbog viših razloga sudjeluje i stvara to medijsko jednoumlje i netko tih neduhovitih i dosadnih komentatora je spominjao, uspoređivao ovaj skup s antibirokratskom revolucijom. To je potpuno promašena teza. Kako biste ga vi ali kao povješničar? Ali ako možemo ozračje antibirokratske revolucije prepoznati u našem vremenu, to je upravo medijski teror, medijska diktatura, sustavna kampanja, dnevnici svih središnjih informativne emisije, svih središnjih nacionalnih televizijskih kuća zapravo liče na dnevnike televizije Beograd iz 1988. 89. 90. ono što je bio Miroslav Šolević u medijskom prostoru, Mila Štula i slični, to su sada gospođa Jureško, gospodin iz Jutarnjega lista, Bajruši ili vodeći hrvatski epidemiolog i historiograf, inače
poznat kao preprodavač jeftinih kineskih igračaka, gospodin Goranko Fižulić. Dakle, to su ljudi koji su u svojim medijskim nastupima, rašlambama, nametnuli ozračje antibirokratske revolucije. Dakle, oni udaraju na zdrav razum i onemogućavaju, stvaraju jednu vrlo opasnu moralnu paniku, društvenu psihozu, društveni razdor, sukobe bez presedana u hrvatskom društvu koji će imati dugoročno teške posljedice. Mi danas imamo razdore ne samo unutar cjelovite zajednice, već unutar iste obitelji. Dakle, ovdje imamo kampanju laži i dopustite mi, ključno je, ne postoje nikakvi antivakseri. Dakle, ovdje se ne radi, nitko ne negira bolest. Nitko nema empatiju prema bolesnicima. Nitko ne negira činjenicu da se broj ljudi zaraženih na odjelima intenzivne njege u hrvatskim bolnicama povećava. Ali se lapsu, dakle, imamo empatiju prema bolesnicima. Dakle, nikome ne nedostaje empatija. Da pače, dakle, što bi to značio antivakser? Antivakser je, ako mogu, inače me ta problematika nikada nije posebno zanimala, bi bila osoba koja se suprotstavlja bilo kakvom cjepivu, bilo kakvom cijepljenju, u bilo kojim okolnostima, koja vrši sustavnu kampanju protiv svih cjepiva i agitira među ljudima da se nikada u bilo kojim okolnostima ne cijepe. A vi ste skeptični samo prema ovom, znači? Ima li antivaksera, kako sam ih definirao? Ima ih. Oni su potpuno marginalni. Nalaze se na bespućima međumrežija i zapravo fokus polemike, dakle temeljne dvojbe, uopće nije medicinske naravi. Nikada se uopće nisam bavio sastavom bilo kojega cjepiva. U konačnici nisam stručnjak, zato uvijek sam i u svim svojim javnim nastupima pozivao sve ljude koji se žele cijepiti, neka se cijepe, i sve one koji se ne žele cijepiti da imaju pravo iskoristiti svoje ustavno i zakonsko pravo da se ne cijepe. Dakle, predmet kritike, dakle, ova epidemija ima u prvom redu medicinsko javno zdravstvenu pozadinu, ali ima još jednu važniju, a to je politička i društvena. Dakle, predmet moje kritike, legitimne i u konačnici utemeljene na Ustavu i zakonu, nisu cjepiva, već takozvane epidemiološke mjere koje su nedosljedne, koje su besmislene, koje su apsurdne i iz razgovora s nekim epidemiolozima, ovako neformalnim kada s njima sjedite, oni vam kažu ono što naravno neće javno nitko reći. Dakle, uvođenje COVID potvrda i ovdje i u bilo kojoj zemlji. Dakle, mi smo jedna periferija koja uvijek slijedi središte. Jedan srpski, ovako kontroverzni, ali zanimljivi liječnik, profesor Nestorović, što sam negdje danas gledao, koji je prestao iz stanovitih razloga, jer je i Vučić sada unutar ove glavno strujaške kampanje koja se širi od Europe ka periferiji. Pitali su ga zašto više ne komentira koronu i situaciju. Rekao je da uopće više to ne prati ni odluke srpskog stožera. Rekao je samo gleda i prati odluke hrvatskog stožera i srpsku javnost je izvijestio o tome na način, rekao je, znate, u Hrvatskoj vam ima jedan
doktor Capak. Ja samo gledam što on odluči. Za tri dana te odluke će donijeti i srpski i Vučićev. Vučić stožer. Prepisuje od Capaka. Oprostite, dakle, što je poanta? Ovo nisu COVID mjere, nisu epidemiološka mjera. To zna svaki epidemiolog, jer mjera po kojoj ne možete ući u Sabor, ne možete ući u općinsko ili gradsko vijeće, u katastara možete ući u kafić, tramvaj ili trgovački centar, naravno nije epidemiološka mjera i to je poanta. Dakle, to je perfidni pokušaj da se zaobilaznim putem mimo Ustava i zakona uvede obvezno cijepljenje. Jasno. Dajte mi recite što je s djecom. Svjedočili smo na društvenim mrežama objavu Katarine Peović, koja je na liniji Andreja Plenkovića, SDP-a, Možemo, suverenista i svih ostalih koji su eto za te COVID potvrde, koji idu u Sabor. Ona kaže cijepite se, cijepite i djecu. Kako na to reagira? Dakle, ona se nadahnjuje stanovitom ideološkom baštinom koje je svoje uzbiljenje prvo imala u Lenjinovom i Staljinovom Sovjetskom savezu. Inače, ona o tome apsolutno ništa ne zna. Obilježje te baštine je bio stanoviti pseudoscijentizam, nametanje kulta znanosti. No ono što sam ja čak i primijetio u razgovoru s njom ili nekim njezinim pristašama, ja mogu razumjeti, dakle, sudjelovanje u toj vrsti kampanje, da su da je proizvođač tog cjepiva, što god o njemu mislili, država, da je to državni resurs, ali u konačnici svakom je jasno, ja sad uopće ne želim elaborirati, da iza toga stoje moćni, važni interesi farmaceutske industrije, korporativnoga, kako oni to kažu, neoliberalnoga sustava i potpuno je apsurdno da netko ko se naziva radničkom frontom nadahnjuje se među ostalim i boljševičko-komunističkom baštinom, u političkom životu sudjeluje kao maneken ili manekenka krupnoga kapitala i različitih korporativnih ali imamo jedan ozbiljniji problem, gospodine Hasanbegoviću. Režija, molim vas, pripremite prilog pod brojem 3, da ne pogriješimo. Naciju je, kada je u pitanju cijepljenja djece, ne samo u Hrvatskoj, ne samo u Europi ili Americi, nego u cijelom svijetu, doslovce šokirala izjava HDZ-ove članice stožera, gospođa Alemke Markotić, koja je na Laudato televizije doslovce rekla: na nečijoj djeci se cjepivo mora ispitati da bi moje dijete bilo sigurno. COVID neke stvari stavlja u red, sad se cjepivo ispituje i na europskoj, i na američkoj djeci, i na drugoj djeci, a ne samo na azijskoj i afričkoj. Nevjerojatno. Priznala je. Nisam ovo izmislio, pogledajte. Brojna cjepiva su rađena u zapadnim zemljama, ispitivana u siromašnim područjima Azije, Afrike. Na sirotiškoj djeci. Na nečijoj djeci se to mora ispitati da bi moje dijete bilo sigurno kad primi. E na čijoj ćemo? Dakle, ovo je prvi put ovaj COVID svašta izvlači, ali neke stvari stavlja u red. Dakle, sad se ispituje i na europskoj, i na američkoj, i na drugoj djeci, a ne samo na afričkoj i azijskoj. Gospodine Hasanbegoviću, vi imate dvoje djece. Tako je, ja ne znam koliko ima gospođa Markotić, to je nepristojno ovako javno govoriti. Znam da živi s mamom. Ja sam sinoć sasvim slučajno gledao tu emisiju
I u početku sam mislio, s obzirom i na stajališta Hrvatske biskupske konferencije, pojedinih biskupa, uređivačku politiku Glasa koncile i slično, da će to biti jedna onako propagandna emisija koja će biti u funkciji rada stožera i nekritičke kampanje pozivanja na cijepljenje i onemogućavanja bilo kakve rasprave. No, ono što sam mogao vidjeti, tamo je među ostalim gostima bio i veličasni Robert Šreter, koji je vrlo lucidno ušao u polemiku s gospođom Markotić u različitim stvarima. Veličasni Šreter je, čini mi se, župnik na Šestinama. Dakle, on, među ostalim, skrbi o grobu oca domovine, doktora Ante Starčevića, i zapravo nastupio je, po mome sudu, kao jedan autentični pastir i kao osoba zdravoga razuma i usmjerio raspravu u onom smjeru u kojem svaka javna rasprava treba biti. Tamo je bio i doktor Dugalić, ja mislim da je bio kod vas, on je dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu. On je onako pitijski pokušavao obraniti stajalište biskupske konferencije, to jest pomiriti nepomirljivo. Tendencije nametanja obveznog cijepljenja i tendenciju temeljnog prava koji proizlazi iz savjesti, a koji je ustavno i zakonsko pravo, pravo na odabir i pravo na necijepljenje, to je isključivo dobrovoljno cijepljenje. Mene je gospođa Markotić u prvi trenutak uznemirila. Dakle, dugo u noć nisam mogao zaspati nakon ove izjave. No sada kada hladne glave razmislim, ona nas je zapravo, bez obzira na prvi pogled bešćutnost te izjave, podsjetila na notorne činjenice i koje treba vratiti u fokus. Ona je podsjetila na činjenicu da se zapravo eksperimentiranje cjepiva farmaceutske korporacije provode na siromašnoj djeci u Aziji i Africi. Podsjetila nas je da je ovo cjepivo još uvijek testno i utješila nas, eto, da će barem pravda biti zadovoljena što se više ta cjepiva, to cjepivo neće testirati samo na afričkoj i azijskoj siromašnoj djeci, već i na djeci u Europi i Sjevernoj Americi, točnije na cijelom svijetu. Drugim riječima, u ovom trenutku se uvode poluobvezno cijepljene u mnogim zemljama, u Izraelu već od 5 godina, pa od 11 i tako dalje. Gospođa Markotić je zapravo rekla, potvrdila u svojim riječima, i to je poanta njezine izjave, da ćemo mi imati čas dati našu djecu da budu jedna vrsta eksperimentalnog materijala za to cjepivo. I to je ključno. Znači, dakle, ovi svi na trgu što su proglašavani za malo luđacima od strane političkih vlasti i stožera, kada kliču ne damo na djecu, ti ljudi su u pravu. Jer ona je to sad priznala. Pritom ja želim reći, sa jednakim gnušanjem treba osuditi bilo kakve eksperimente ili u Africi, ili u Aziji, ili u Europi. Naravno, sva su djeca zaslužila biti jednako zaštićena. Ta eksperimentiranja su, nažalost, zbilja. Nema lijeka, da se mi razumijemo. Nema cijepiva i nikad ga nije bilo, niti će ga ikada biti, koji nema neke nuspojave. Dakle, mi kada se protivimo nametanja cijepljenju djece ovim konkretnim cjepivom, značajan broj tih protivnika govore kao odgovorni roditelji, među kojima sam ja, koji je cijepio svoju djecu svim obveznim cjepivima. Dakle, ovdje nema nikakvog antivakserskog argumenta. Obvezna cjepiva propisana Hrvatskim
zakonom, bez obzira na različite nuspojave, imaju trajne dozvole i one u konačnici jamče da osobe koja se cijepi protiv XY bolesti, kako je to nabrojeno u zakonu, neće dobiti tu bolest. Ovdje imamo tesno cjepivo i ono što je ključno, analizirali brojke zaraženih bez obzira. Prihvatimo i ovu problematičnu definiciju. Doktor Beroš je, to je promaklo javnosti prije 2-3 tjedna, naravno to je prešućeno, rekao da zapravo Ministarstvo zdravstva treba promijeniti definiciju umrlih od COVID-a sa COVID-om i da se zapravo ne može jednoznačno govoriti za sve koji su umrli s COVID-om da su umrli od COVID-a, znači, ali analizirali te podatke ovako ili onako. Činjenično stanje govori da su među oboljelima, zaraženima, hospitaliziranima, a posebice umrloma malodobna djeca i stariji punoljetnici beznačajna skupina i nema nikakvoga, s obzirom da je sada konačno uspostavljen znanstveni konsenzus da ovo cjepivo ne jamči da netko neće biti zaražen i da ne jamči da neće prenositi virus, jedino se kaže može nešto manje prenositi, ali i dalje je to prenošenje. Dakle, u svjetlu zdravoga razuma, medicinskih, epidemioloških činjenica, poticanje malodobne djece na cijepljenje, posebice li doktorica Markotić rekla da ćemo time ući u jedan univerzalni eksperiment, je potpuno besmisleno. Dakle, nema nikakve antivakserske kampanje. I današnji podaci koji je iznijela Evropska komisija, iz kojih se može iščitati da postoji korelacija između stupnja procijepljenosti i broja mrtvih, u smislu tamo gdje je ili teško najteže oboljelih, tamo gdje je veći broj cijepljenih, gdje je manji broj umrlih, i strukture umrlih i oboljelih kažu da je epidemiološki odgovor vrlo jednostavan. Treba poticati na dobrovoljno, ponavljam, dobrovoljno cijepljenje starije i one s kroničnim bolestima. I to je jedan jedini način. Ajmo sad vidjeti, dragi gledatelji, prije reklama, kako je zbog ove skandalozne izjave gospođe Alemke Markotić u Saboru reagirao predsjednik Kluba zastupnika Domovinskog pokreta, gospodin Stjepo Bartulica. Naime, on je o tome pitao Andreja Plenkovića. Ovaj je, naravno, oprao ruke i pravio se lud. Mnogi ljudi koji su bili tamo su i roditelji koji su opravdano zabrinuti za ovo stanje. Izjava člana stožera sinoć, doktorice Markotić, sigurno ih neće umiriti. Ja ću citirati što je ona rekla sinoć. A na čijoj djeci ćemo ispitati cjepivo? Brojna cjepiva rađena u zapadnim zemljama su ispitivana u siromašnim područjima Azije i Afrike. Na sirotinskoj djeci, dakle, a ne na nečijoj djeci, a na nečijoj djeci se to mora ispitati. Da bi moje dijete bilo sigurno, ali opet na čijoj ćemo? Ovaj COVID svašta izvlači, ali neke stvari stavlja u red, jer se sad ispituje na evropskoj i američkoj i na drugoj djeci, a ne samo na afričkoj i Aziji. To je citat. Dakle, da li se slažete s tim što je ona izjavila? To je prilično, evo, brutalno zvuči. Ja nisam gledao tu emisiju o kojoj vi sada govorite i ne znam da li ovo što ste vi sad citirali tako ili je bilo u nekom kontekstu, ali to sa citatima
kad ih ovako stavite, imam velike rezerve. Brojna cjepiva su rađena u zapadnim zemljama, ispitivana u siromašnim područjima Azije, Afrike. Na sirotiškoj djeci. Na nečijoj djeci se to mora ispitati da bi moje dijete bilo sigurno kad primi. E na čijoj ćemo? Dakle, ovo je prvi put ovaj COVID svašta izvlači, ali neke stvari stavlja u red. Dakle, sad se ispituje i na evropskoj, i na američkoj, i na drugoj djeci. A ne samo na afričkoj i azijskoj. Hoćete da vam citiram Svetog Oca? Što je on rekao? Piccolo gesto d'amore, vi ste doktorirali na Gregorijani. Smo njega možda čuli? Ne znam dobro talijanski. Pa nisam čuo što je rekao. Njega slušam. Slušajte ga i vi. I cijepite se. Ako ljudi u slobodi se na to odluče, nemam ništa protiv. Bilo bi dobro možda da i kad je pitanje pobačaja i druga sporna pitanja, citirate Papu Franju i provodite možda što on misli o tome, ako ste demokršćanin, prilično jasan oko toga. U svakom slučaju se ovdje vidi da Plenković sa puno većim, mogu reći, strahopoštovanjem nastupa prema gospodinu Bartulici nego prema Bulju. To sam primijetio prvo. Dakle, bilo kako bilo, moguće na prvi pogled, ali bez obzira radi se o jednoj drskosti, bahatosti i ne duhovitosti, naravno selektivnom posezanju. Dakle, to je interesantno kada se o različitim društvenim aspektima ljevičarski, protuvjerski, protukatolički elementi se stavljaju pod zastavu pape Franje, ali ne stavljaju kada on govori ex katedra, dakle u stvarima vjere. Dakle, papa je nepogrešiv kada govori u stvarima vjere, a može pogriješiti kada govori o različitim nadvjerskim, društvenim ili političkim pitanjima, ali ja bi se vratio na pitanje djece. Dakle, u socijalno-psihološkom, društvenom smislu, manje u medicinskom, najveće žrtve ove epidemije, nakon teško oboljelih i umrlih, su upravo djeca. I dakle, djeca su već 2 godine podvrgnuti različitim ograničenjima epidemiološkim koji su se pokazale besmislenim poput škole online i slično. Dakle, samo bešćutne osobe, ako se mogu, i neempatične koristiti floskulama, dakle, iz ovog medijskog agitpropa, Beroša, Plenkovića i slično, mogu preći preto banalne činjenice da u ovaj dan moja malodobna djeca i sva hrvatska zdrava djeca bez COVID Ausweisa ne mogu ući u bilo koju knjižnicu u Republici Hrvatskoj, ne mogu ni vratiti, ni posuditi ni jednu knjigu ili bilo koji lektirni naslov, mogu ući u pun tramvaj, mogu biti u školi poniženi, podvrgnuti nošenju, besmislenom nošenju maski koje se ne nose pod odmorima, koji mogu nakon toga se bez ograničavanja ograničavati na putu do škole, ispred škole. Dakle, ovdje je jedno prvorazredno licemjerje. Tomu treba doći kraj. Dakle, ova hajka, stigmatizacija zdravih, necijepljenih ljudi, na koje različiti politikanti liječnički prenose perfidnu odgovornost za oboljele. Dakle, ta situacija potpuno zanemaruje notornu činjenicu da je cijeli dan narašta i cijela jedna najranjivija skupina u hrvatskome društvu izvrgnuta jednom vrstu društvenog eksperimenta. Ta stigmatizacija, to je poanta moje misli, zdravih, necijepljenih
ljudi koji se pretvaraju u društvene parije, dakle, je već dovela do tragičnih podjela u obiteljima, osvaranju višestrukih društvenih razdora u hrvatskom društvu. Ja upozoravam, ako bi se intencija prikrivenoga nametanja obveznog cijepljenja prenijela i na djecu, a podsjećam, COVID potvrde već danas vrijede i za zdravu djecu od 12 i više godina, ljudi su osjetljivi na djecu. Dakle, ja upozoravam gospodina Plenkovića i sve ove njegove paževe u stožeru i bilo gdje da ne nadoljevaju ulje na vatru i neka ne pokušavaju, makar zaobilaznim putem, nametati cijepljenje malodobne djece, jer u konačnici zato ne postoje bilo kakvi javno zdravstveni ili zdravorazumski epidemiološki utemeljeni razlozi. Idemo sad brzo na reklame, dragi gledatelji. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Hrvatski tjednik u novom broju objavljuje: nezavisna analiza velikog zagrebačkog prosvjeda. Najveći antirežimski prosvjed u samostalnoj Hrvatskoj. 100.000 građana ustalo je protiv Plenkovića. Tri pljuske za premijera u samo tjedan dana. Prva pljuska: biskupova vukovarska lekcija o pozdravu za dom spremni. Druga pljuska: veliki prosvjed za slobodu protiv COVID potvrda. Treća pljuska: povlačenje optužnice protiv Ivice Todorića u slučaju Agrokor. Tko su heroji, a tko vukovarski profiteri? Peđa Matić Fred i Bojan Glavašević najviše su naplatili žrtvu Vukovara. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija, od četvrtka na kioscima. Natrag smo u studiju Bujice. S nama je doktor Hasanbegović, koji se ne želi cijepiti niti testirati, pa ne može u Sabor. I tako dugo dok neće moći ići u Sabor, uvijek kad bude Sabor, ovo je njegova govornica, da pravda i demokracija budu zadovoljene. Gospodine Hasanbegoviću, ko se najviše boji u Saboru to korone, ovih tih stvari, iglica, vatica, maskica, ili se ne boji? Ili... Gledajte, ja ne bi sad ovdje želio biti indiskretan. Ono što je zanimljivo od kad traje cijela ta epidemija, to je kao jedna proširena studija značajeva ljudskih ili karaktera. I u konačnici to je moja jedna vrsta socijalnog iskustva, kada se pojavilo, dakle, jedna vrsta hipohondrije i paranoje u mom društvenom krugu, mojih vršnjaka, se zapravo pojavila točno kod onih ljudi za koje sam i pretpostavljao u potpuno drugim normalnim okolnostima. Dapače, poneki su me ugodno iznenadili. Dakle, moderan čovjek je sebičan, strašljiv, podložan različitim manipulacijama, podložan kultu vječnoga života u potrošačkoj idili. Ja se nikada nisam junačio. Svjestan sam svih opasnosti. Svjestan sam da se sutra u konačnici mogu zaraziti i biti bolestan, ali iz toga ne treba stvarati paranoju. Treba živjeti odgovorno. I ako mogu lakonski reći, ali to nije lakonski, to je temeljna istina, smrt je sastavni
dio života, a mi trebamo učiniti sve da nitko ne umre, ali primjenom zdravoga razuma, ne propagande, ko ne treba umrijeti, ali ne je sada demagogija, u konačnici sve Božja volja i dio Božjega plana. Idemo sad vidjeti danas u Saboru, spominjali su eto ovi Grbini, Grbavi Grbini, nije pjevao Bojnu Čavoglave, nego je spominjao mog gosta i eto moju malenkost, pa da čujemo i to. Poštovani predsjedniče hrvatske vlade, niti ste svjesni svoje odgovornosti, niti razumijete što ste napravili. Vi ste jedan veliki dio hrvatskih građana gurnuli prema neodgovornim pojedincima, raznim Bujancima i Hasanbegovićima. Vi ste odgovorni što jedan veliki dio hrvatskih građana ne prihvaća to cjepivo za koje kažete da je osigurano. Je, ali ljudi ga ne prihvaćaju. Komentar, gospodine Hasanbegoviću. Nešto slično je Divjakica izjavila, pa je ovaj valjda prepisivao. Ma mislim, ne znam, jel online? Ovdje je banalno. Dakle, to je tipični sindrom zapravo te posrnule stranke koja je postala nebitna, jer zapravo gospodin Plenković provodi njezinu tradicionalnu politiku, to je podcjenjivanja zdrave pamoti i zdravog razuma hrvatskih ljudi. Ne samo hrvatski ljudi, takvih Grbina, Plenkovića, imamo diljem europskog kontinenta, jedan nam dolazi danas u državnu posjetu, imamo to u Austriji. Stop. Slično, dakle, da. Ljudi imaju svoje razloge, ljudi ne mogu biti objekti manipulacije, ljudi imaju svoja stajalište, ljudi imaju svoja uvjerenja, svoju savjest i još uvijek u ovom trenutku. Dakle, mi nemamo nametnuto zakonom obvezu cijepljenja, pa da bi mi se tome suprotstavljali ili pozivali ljude da krše zakon i Ustav, upravo obrnuto, još uvijek je na snazi ustavno i zakonsko načelo. Ali da je cjepivo stvar dobre. Evo, Andrija Klarić je bio ovdje gost ekskluzivno ponedjeljak, velika gledanost. Ekipi iz Mosta je rekao da su zakasnili, iako to načelno ste vi u Domovinskom pokretu rekli da podržavate, ali nije li već Ustavom zajamčeno ono što bi sad vi trebali na referendumu tražiti? Načelno, dakle, podupirem referendumsko iskazivanje volje u konačnici iz razloga, ali sve referendumske inicijative koje poznajemo nisu bile posljedica i koje su uspjele ili skoro uspjele različitih egzibicija, već jedne vrste nezadovoljstva i građanskog bunta i pokušaja uspjelim slučajevima ograničavanja autentične narodne volje putem protunarodnih zakona. I u tom slučaju referendum vidim kao iskaz suprotstavljanja tom nametanju. S druge strane, ono što je moja načelna primjedba, ali opet kao čovjek koji nikada nije bio jeftini politikant i koji zna lučiti bitno od nebitnoga, meni je žao i smatram da bi uspješnija svaka referendumska bila kada ne bi bila usko stranačka, već bi imala obilježje građanske, narodne, nestranačke i nadstranačke inicijative. Ali da se mogu, to je jedan od razloga neuspjeha te inicijative koju sam ja podupro i dao potpis za taj za kunu. On je uspio zato jer je na kraju pao kao plijen jeftinoga usko. Dakle, pao je kao plijen i nije uspio jeftinoga, sitno sopstveničkog, rekli bi Srbi, strančarstva i evo dok onda to dovede. Evo, imate drugim riječima, mene zanima, dakle, ovo je jedna vrlo iznimna situacija. Mi imamo vrlo jasna ustavna određenja. Prava se uistinu mogu, dakle, ja nisam za to da se a priori
da ne postoji ni jedna situacija, bilo da se radi o epidemiološkom, ovom javnozdravstvenom smislu ili ne da Bože ratnom stanju ili slično, da se a priori onemogući privremeno ograničavanje određenih ljudskih prava. Ali zato postoje jasno propisane procedure. Čekam, najavili su sutra, čini mi se kolega iz Mosta, da će objaviti referendumsko pitanje i onda ću moći nešto više reći o tome. Da, a na kraju krajeva o tome će odlučivati Mato Arlović koji je čestitao 100. obljetnicu Kinezima, Kineske komunističke partije, rekao da tamo su ljudska prava na velikoj razini. Pa eto, oni će biti konačni arbitri. Nisam vas stigao pitati da odgovorite Klasiću koji je rekao u mišju rupu bih se sakrio kada bi me Hasanbegović i Karolina Vidović Krišto branili. Dakle, nisam ga branio od ničega, tako da ne znam u kom je kontekstu to rekao. I zloupotrebljavali se Bleiburg, govore neke takozvane ekspertne skupine, nadahnute nekim... Je li to posljedica isto ove situacije sa koronom? Među ostalim i to, ali to je jedna starija situacija. Dakle, to je jedna dublja hajka koja ima svoje nositelje u Austriji, Sloveniji, posebno u Hrvatskoj, koja ima neodgovorne nijeme promatrače u Hrvatskoj državi. To je tema koja će nas zaokupiti sljedećih dana. Dakle, nema zabrane, ali postoji inicijativa takozvane ekspertne skupine, to je jedna ideološka toljaga, nešto slično onoj Plenkovićevoj takozvanoj komisiji za suočavanje. Drugim riječima, odluke donosi Austrijska država, ne komisija, ali zabrinut sam, Hrvatska država u dijalogu s Austrijskom državom koja je u konačnici suverena vlast u svojoj zemlji, može donositi odluke kakve hoće, treba učiniti sve da najdugovječnija nacionalna komemoracija u modernoj hrvatskoj povijesti ne bude zabranjena ili ograničena bilo kakvim zakonskim ograničenjima. Ona je preživjela i hladni rat i olovna vremena i u konačnici ona je, Blajburška komemoracija je bila simbol slobodarstva Austrijske države. Bilo bi tužno da to slobodarstvo koje je u teškim vremenima komunističkih prijetnji opstalo sada padne na ispitu u 21. stoljeću. Osim toga može Milanović i zbog toga uputiti prosjednu notu ako želi Austrijancima. Ne znam jeste li jučer vidjeli u RTL Direktu Šprajca jednu izvedbu ŽTM. Međutim, eto, dragi gledatelji, za kraj današnje emisije pogledajte izvedbu iste pjesme. Dvojice velikana antitelevizije koji, nažalost, više nisu s nama. Ovo je naš odgovor RTL Direktu i kolegi Zoranu Šprajcu. ŽTM. Amor, je te, cretin. Na kraju emisije pozdrav Zoranu Šprajcu od Buje i Hase.